Pomoćni biskup zagrebački Monsignor Miogorski predslavio je svečanu svetu misu zahvalnicu Te Deum Laudamus u crkvi Svetog Petra u Zagrebu. Osvrnuvši se na evanđeoski ulomak, u homilije govorio o srdžbi. Prvo pitanje koje si moramo postaviti i sami sebi dati odgovor glasi: zašto se zapravo srdimo na druge? Najčešće zato što se ne ispunjava naša volja, naši planovi, ideje, jer nam se u provođenju naše volje ispriječio netko drugi koji postaje objektom naše srdžbe. I drugo pitanje, mora li se sve događati onako kako smo mi zamislili ili osjećamo? Iskreni odgovor je ne, ne mora. Kada smo srditi, tada često ne pazimo na svoj govor. Međutim, Isus od nas traži odgovornost i za samu misao, jer zlo počinje namjerom. Kao vjernici, dužni smo slušati Gospodina i njegove zapovjedi. Živimo u društvu koje prezire zapovjedi. Naše društvo sve učinilo da izađe iz prostora Božjih zapovjedi, jer je to navodno prvi uvjet slobode. No vidimo da slobode ima manje nego prije, jer smo ušli u novo ropstvo novih zapovjedi i propisa, napuštajući Božje zapovjedi i slobodu koje nam one daju, postali smo društvo tisuća novih zakona, a tako banalnih sloboda. Zapravo jedina sloboda jest u našem izboru, prihvatiti ono što nam je servirano ili nametnuto, ili živjeti svoj život bez obzira na cijenu. Ali to je uvijek i bio jedini izbor časnog čovjeka. U drugom dijelu propovjedi Monsignor Gorski uputio je nekoliko riječi profesorima i studentima. Danas smo zahvalni za svaku dobru riječ koju smo čuli ili koju smo mogli uputiti jedni drugima. Za svaku gestu koja je smirivala srdžbu i unosila duh pomirenja i u male zajednice i ovaj naš nemirni narod. Za svaku plemenitu misao koja je izgrađivala naše osobe. No najviše smo zahvalni za Božju riječ Isusa Krista, koji nam je svima uzor i u govoru i u opraštanju. Ako je itko pozvan da ga u tome slijedi, to ste vi, kršćanski i akademski obrazovani građani. Na kraju euharistijskog slavlja okupljenima se obratio i dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Želimo srca Bogu reći hvala za sve što smo uspjeli učiniti kroz dane protekle godine, a učinili smo. Za sve što smo proživjeli, a proživjeli smo. Za sve što smo postigli, a postigli smo. Za ono što nismo uspjeli postići, to će nam biti poticaj da postignemo u sljedećoj akademskoj godini. Ovom je prigodom rektoru Damiru Borasu uručena zahvalnica za višegodišnju uspješnu suradnju te ustrajnost u promicanju humanističkih i kršćanskih načela u akademskoj zajednici. Podsjećamo, od 1. listopada svoje mandatno razdoblje u službi rektora započinje profesor dr. Stjepan Lakušić.